Ubojstvo 9-godišnjeg dječaka u Foči kojeg je počinio Borivoje Tešović ponovno je alarmiralo javnost u Bosni i Hercegovini. Ovo nije prvi slučaj da je počinitelj najteže kaznenog djela, kakvo je ubojstvo, osoba s psihičkom dijagnozom o kojoj nitko nije vodio nadzor. Liječnici upozoravaju kako u Bosni i Hercegovini ne funkcionira sustav trajnog nadzora nad osobama sa psihičkim oboljenjima. Kada osoba iziđe iz bolnice i počne da živi u zajednici, u svom stanu, kući i tako dalje, gdje prestane vremenom uzimati lijekove ili se sama od sebe bolest opet pogoršava, nemamo taj neki mehanizam da takve osobe smjestimo u socijalnu ustanovu, jer nema ko da vodi računa o njima na takav jedan način koji obezbjeđuje sigurnost kako za tu osobu, tako i za druge. Nažalost, mentalno oboljenje nije nešto što je jako lako pratiti. Promjene mogu da nastanu relativno brzo. Međutim, nije ih nemoguće, naravno, ni predvidjeti, ali moguće je negdje pozitivno djelovati u smislu da se to prati i reguliše ponašanje koje može biti, naravno, opasno. U Zavodu za forenzičku psihijatriju na Sokolcu nisu bili raspoloženi za davanje izjava. Postoje saznanja da je Tešović boravio u ovoj ustanovi. Zavod na Sokolcu je jedina specijalizirana ustanova u Bosni i Hercegovini u kojoj je osiguran tretman za psihičke bolesnike koji su počinili teška kaznena djela. Stručnjaci u području sigurnosti kažu kako Ministarstva zdravstva ne provode programe rada sa osobama sa psihičkim oboljenjima, a dodatni problem je i nelegalno korištenje oružja. Kada se još sa tim brojem ljudi koji imaju određene psihičke probleme, spoji ovaj problem postojanja ogromnih količina nelegalnog oružja, onda je na neki način očekivano da se dešavaju ovakvi slučajevi i vjerovatno, nažalost, dešavat će se i u budućnosti. Ako se dokaže da je država napravila propuste u ovom i sličnim primjerima, obitelji žrtava imaju pravo na odštetu, tvrde pravnici. Svakom drugom slučaju u kome je riječ o licima koja zahtijevaju određenu vrstu hospitalizacije i za koja postoji sumnja i opravdana sumnja da bi mogla da ugroze bezbjednost drugih građana, država bi trebalo da bude u obavezi da ta lica ih hospitalizuje. Brojni su primjeri u Bosni i Hercegovini u kojima osobe sa teškim psihičkim oboljenjima vrše kaznena djela. Najpoznatiji je slučaj Zijada Gačića, koji je prije 2 godine počinio ubojstvo 2 osobe u Konjicu. Nakon višednevne potrage, policija ga je ubila u Lepenici kod Kiseljaka. Od tada do danas se u Bosni i Hercegovini ništa nije promijenilo, ne funkcionira sustav zbrinjavanja psihičkih bolesnika i o tome se govori samo kada se dogodi nova tragedija.